Želimo nastaviti s aktivnim mjerama zapošljavanja, uložiti 10 milijardi kuna, jer na taj način smo osigurali i pomogli da imamo u proteklom mandatu 110 tisuća novih radnih mjesta, želimo novih 100 tisuća. Vlada će podržavati kroz projekt Slavoniju ravnomjerni regionalni razvoj, ulaganja u županiju, ulaganja u ruralni razvoj, cestovnu infrastrukturu, vodno gospodarstvo, zaštitu okoliša, kvalitetnije upravljanje otpadom, te naravno u drvnu industriju i poljoprivredu koji su izrazito važni za ovaj kraj.